Moj idući gost je upravo ministar obrane Mario Banožić. Ministre, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima. Dakle, mislila sam početi s ovom jučerašnjom promocijom, ostavit ćemo to za drugo pitanje. Idemo odmah prokomentirati, dakle, najnovije priopćenje predsjednika Republike. On piše, obraća se premijeru, u kojem upozorava na, kako kaže, više vaših nezakonitih poteza, umirovljenja i želi da se situacija riješi. Čak se poziva i na članak 144 Ustava RH u segmentu obrane, ako očito premijer ne riješi situaciju s vama i ako vi nastavite s ovakvim po njemu protuzakonitim postupanjima, odnosno politizacijom oružanih snaga. Vidjeli ste to priopćenje, evo koje je vaš komentar? Prije nekoliko minuta sam vidio takav jedan tekst i mogu samo zaključiti da s obzirom da su svjesni da su kršili zakon cijelo vrijeme, zakon obrani, sada pokušavaju uvući jednu tezu u javnosti, mene staviti u kontekst nekakve osobe koja krši zakon. Mi ćemo ovo jednostavno pismo osporiti, priopćenje kao što smo to do sada učinili svaki puta i očekujem da nakon toga što argumentiramo sve navode, da prestanu salve uvreda koje inače Zoran Milanović da upravo nakon svakog argumentiranog odgovora. Dakle, u nedostatku jasnih dokaza da neko nešto tvrdi, laže ili kako smo već do sada nazivali, uobičajeno su uvijek dolazile uvrede. Očekujem da se to neće dogoditi nakon moga odgovora na ovo priopćenje, jer ovako koliko sam usput vidio u tih nekoliko minuta koliko sam pročitao tekst, vidim da Zoran Milanović u biti podlači stvari upravo one koje on radi u zakonu, a to je spominje zapovjednika Burčula, čovjeka kojem je donio odluku o njegovom postavljenju na zapovjedno mjesto bez suglasnosti ministra. Jasno je ko dan. Isto tako neka mogu objasniti tvrdnju da je istog tog dana kada je meni podnio zahtjev za produljenjem, dakle 11. kad su slali na glavni stožer, da već tada čovjek kojeg je pripremio na zapovjedno mjesto bio taj dan na Pantovčaku. Tako da sve najbolje govori o jednoj smišljenoj akciji koja je nažalost tim ili na svu sreću za Hrvatsku vojsku nije prošla, jer mi u vojsci imamo više od 400 ljudi koji su spremni sada preuzeti to zapovjedno mjesto. Međutim, očito da predsjednik nema povjerenja u Hrvatsku vojsku, nema povjerenja u 400 ljudi u Hrvatskoj vojsci ili ih jednostavno ne želi zato što nisu njegovo osobno. Dobro, moram vas kratko zaustaviti. Ono što je moj dojam je da nema povjerenja u vas, a to proizlazi iz ovog zadnjeg priopćenja. Također jučer, što se neslužbeno čulo na Pantovčaku, dakle jučer je predsjednik po prvi put zapravo u svom mandatu, odnosno od mandata Stipe Mesića, premjestio promociju kadeta na Pantovčak, nije vas pozvao kao ministra obrane. Neslužbeno se čuje da će Milanović ustrajati u toj sabotaži vas kao ministra jer s vama više ne želi komunikaciju. Ovdje se poziva na članak 144 Ustava. Kako će se riješiti ova situacija? Jednostavno da se stvar vrati u zakonski okvir, točno tamo dakle je i počeli su problemi, dakle još od srpnja kada je donio prvi puta onu odluku famoznu o počasno zaštitnoj bojni i o povijesnim udarama, već tada je bila ta odluka nezakonita, to ne može ići. Kada je definirao da će ona. Pa nezakon ne može takvu odluku donositi, ne može mijenjati pravilnik koji biti dolazi kroz samu ulogu ministra. Jel? Na taj način tu se već pokazalo da se ne poštuje zakon o obrani. I jednostavno iza toga je sve dalje samo išlo više i više da nije došlo do situacije. U biti to cijelo vrijeme bilo jedna priprema za upravo privatizaciju i politizaciju Hrvatske vojske, što ste vidjeli u konačnici, evo jučer i sami zaključili na Pantovčaku, da vi imate zakon obrane koji je on donio. Znači on je donio kao premijer, dvotrećinskom većinom, morate malo poslušati što su tada govorili Kotromanović i Tafra u Saboru, na koji način je uopće branjen zakon. Nikada u ovom trenutku još do sada nije se našao na ocjeni ustavnosti zato što se jednostavno nije kršio. Nikakve naredbe ili zapovjede niti za Mesića, niti za Kolinde, niti za Josipovića niste izdavale sa Pantovčaka ovakvog karaktera i zato jednostavno nije niti bilo ovakvih problema. Zakon je jasan, piše se odluka ministra temeljem zahtjeva, temeljem odluke se piše zapovjed, vojska dalje provodi zapovjed. I to je činilo se na način da je to bilo časno za Hrvatsku vojsku. Ovo što sada radi predsjednik, vrhovni zapovjednik radi kroz nekakve naredbe, zapovjedi, jasno je stavio hranja kao načelnika glavnog stožera ulogu provođenja svoje politike, politike koja je okrenuta protiv člana vlade, protiv cijele vlade, na taj način pokušava. Dobro, vi to tumačite da ide protiv cijele vlade. Kad slušamo premijera Andreja Plenkovića, on kaže ministar govori u svoje ime. Posebice kada je riječ bila o opozivu, a toga ćemo se dotaknuti malo kasnije. Ja sam jasno nedvosmislenu podršku dobio od predsjednika vlade u javnosti, isto kao što dobijamo članova vlade svaki dan i u konačnici od saborskih zastupnika. Teze koje se pojavljuju u javnosti da nema podršku Hrvatske demokratske zajednice ili nešto, to su jednostavno spinovi koje ne stoje. Ja
ja ću biti član vlade dogod to Andrej Plenković smatra. Ali niste se zamjerili premijeru time što ste na pitanje naše novinarke rekli da je vrijeme za opoziv? Ja nisam rekao da je vrijeme za opoziv, vaša novinarka je pitala da li je vrijeme za opoziv. Moje ne, ja sam rekao da je moj jednostavan odgovor takav da čovjek zbog ovakvog ponašanja trebalo je odavno otići. Ok, ajmo sad poslušati što ste točno rekli pa da mi sad ne polemiziramo. Idemo poslušati što ste točno tada rekli na to pitanje i onda ćemo čuti i zapravo vidjeti dijelove iz ovog priopćenja Milanovićevog, pa ćemo i to malo komentirati. Govorite da je predsjednik psihički bolesnik, premijer govori o puzajućem državnom udaru, kršenju zakona obrani. Smatrate li da je vrijeme za opoziv predsjednika? Naravno da je, odavno je bio, ali kad pogledate jednostavno njegovo ponašanje, da li bi vi zaključili nešto drugo osim ovog što sam ja rekao? Hoće li HDZ krenuti s opozivom? Odgovorite mi na pitanje. Hvala kolege. Hoće li HDZ pokrenuti opoziv? Hvala. Vi ste ovdje jasno rekli da vrijeme je za opoziv. Ne, ja sam jasno rekao da vrijeme je da ode. Zato što mislim da njegovo ponašanje i ono što radi sa svojom ulogom kao predsjednika države nije dobra poruka za hrvatske građane, nije dobra poruka za naše međunarodno okruženje, za našu sigurnosnu konačnu situaciju. Kad vidite da stavljate vojsku na način da izlažete u biti javne kritice, i to onda samo govori o slabosti obrambenog sustava koji upravo on proizvodi nepoštivajući zakon obrane. Međutim, predsjednik je izabran izravno, dakle neposredno, s više od milijun glasova. Njega je nemoguće opozvati, zato je potrebna dvotrećinska većina, to je jasno i vama, to je jasno i premijeru Plenkoviću i svima u HDZ-u. Vi kažete vrijeme je da ode, teško da će Milanović otići. To je stvar njega i njegovog karaktera. On je vodio kampanju da je on predsjednik s karakterom. Ovo što je do sada pokazao, bar ovih godinu dana koliko je imao suradnju sa mnom, da je upravo jedan beskarakterni lik koji stavlja sebe ispred građana, ispred zakona. On misli da je on država, da je on zakon i to tako se ponaša i postupa. Vidljivo je da je u stanju u hrvatsku vojsku u kojem nije sudjelovao niti jedne sekunde u stvaranju, u stanju dovesti do toga da zapojnici koji su imaju svoj životni put, koji imaju svoj vojnički put, koji su utkali upravo tu hrvatsku vojsku i gradili je i kao hrvatski branitelji i kao časne osobe koje su se školovali i razvijali u sastavu hrvatske vojske, u stanju ih izložiti tome da jednostavno ljudi moraju se staviti u funkciju politike, politike koja je isključiva ambicija Zorana Milanovića da napravi od vojske svoju marionetu s kojom će on dalje upravljati. Najbolji vam slučaj govori i Požegi kada je po prvi puta u povijesti zabranjeno ministru se obraćati hrvatskoj vojsci. Dakle, ministar po zakonu je osoba koja, ministar obrane po zakonu osoba koja je odgovorena za fiskalnu, ali isto tako i za personalnu politiku. Dakle, svi ti ročnici i ročnice koji ulaze u sustav hrvatske vojske ulaze upravo kroz Ministarstvo obrane, a sama ta komunikacija koju on u tom trenutku ponudio ročnicama i ročnicama su dobro obilježili njihovu prisegu, dakle, jedan od najsvečanijih trenutaka kada oni ulaze u hrvatsku vojsku. Isto je to učinio i kadetima jučer. Dakle, ti su ljudi. Ali ljudi su gore bili zadovoljni. Ja sam bila gore, razgovarala s njima, svi su bili oduševljeni da su na Pantovčaku. Nitko nije, evo, razgovarala sam i sa roditeljima i kadeti su davali izjave, nitko nije bio nesretan činjenicom da je gore. Dakle, ovako, hrvatska vojska ima svoje vojne objekte. Ti vojni objekti se nalaze u ovom slučaju, to je bilo vojno učilište, dio je do sada bila praksa. Mnogi ljudi nemaju prilike posjetiti Pantovčak, vjerojatno su s njim i u tom kontekstu i davali izjave. Ono što je najgore za hrvatskog vojnika, to je kad ga ponižavaš na način da ga izlažeš javnosti, ti ljudi imaju svoje zadaće, ti ljudi imaju svoje ciljeve i to izvršavaju svaki dan. Upravo ljudi koji su pripremali gore ceremonije na Pantovčaku su ljudi koji su trebali postupati sukladno zakonu obrani, sukladno odluci ministra, to je da je bilo jasno napisano gdje će se održavati svečanost dodjele činova. U konačnici, evo samo ću reći, svaki taj bodež košta 1600 kuna koji će biti plaćen direktno iz Ministarstva obrane. Znači, proračun, stavke proračun Ministarstva obrane koji ja trebam potpisivati. Samim tim govori činjenicu. Točno tako. A Milanović će nastaviti dalje s tom politikom. Ta politika će prestati onog trena kada Robert Hran kao način glavnog stožera počne poštivati zakon. I mi do tada nismo imali nikada problem dok se nije poštivao zakon. U ovih godinu dana, ja sam rekao, postoji više od 120 do 130 točno zapovjedi u ovom trenutku koje su donešene mimo zakona. I zato vam se događa sada ovo priopćenje jer se pokušava mene staviti u nekakav kontekst da ja nisam poštovao zakon. A dobro, nije li načelnik glavnog stožera taj koji treba ispunjavati zapovjedi predsjednika Republike koji je vrhovni zapovjednik oružanih snaga? Gdje je tu točno kršenje zakona? Dakle, ako on piše, mora izvršiti zapovjed ne mora. Znači, predsjednika, imate ovakvu situaciju. Predsjednik je vrhovni zapovjednik, točka, tako piše u Ustavu. A dolje da se stvari rješavaju temeljem zakona. Taj zakon je obrani. Zakon obrani jasno razdijelio
uporabu i korištenje sredstava. Na taj način je jasno razvijeno kada je vrhovni zapovjednik u ratu i u miru. U miru Ministarstvom obrane, odnosno Hrvatskom vojskom, upravlja temeljno kroz demokratsku vlast, upravlja upravo Ministarstvo obrane. Zato se donose odluke na razini ministarstva, a temeljem odluke zapovjedi. Dakle, za Zorana Milanovića kao predsjednika, ako je imao ikada potrebu nešto koristiti od materijalnih resursa ili Hrvatske vojske, jednostavno bilo poslati zahtjev na Ministarstvo obrane. Nikada se nije osporavalo da može nešto koristiti ili da vojska mu neće biti na usluzi. Dobro, vi sporite, ali, dakle, zapovjedi koje predsjednik kao vrhovni zapovjednik izdaje načelniku glavnog stožera. Točno, nisu u skladu sa zakonom, osobito one stvari kao što je bilo na slučaju Burčula, da se donose mimo suglasnosti ministarstva, opet isti taj zapovjednik treba primati određena materijalna prava koji opet dolaze iz proračuna Ministarstva obrane. Da razjasnimo stvar, ovi problemi su nastali onog trena kada je jasno bilo prikazano da je čovjek brodom otišao na putovanje u Albaniju, kad se postavilo pitanje zašto je koristio materijalni resurs i da li je riječ o privatnom ili službenom putovanju, u konačnici koje došli sami odgovori iz ureda predsjednika, i tada vam nastaju ti problemi koji su vezani za korištenje sredstava, odnosno uporabu, i na taj način se pokušalo izmaknuti jednostavno Ministarstvo obrane, pokušavali su kroz oznake tajnosti staviti kuda se kretala materijalna sredstva, to ja ne mogu prihvatiti, ali također iza tih materijalnih sredstava ostaje nekakav financijski trošak. Ja bih to sve prikazao u godišnjem izvješću koje nakon vlade odlazi na saborski odbor, odnosno sabor, gdje bi bili ukazani na sve ove propuste i probleme koje su se događali i ne tako dalje bili upućeni u proceduru. Idemo sada poslušati dijelove ovih priopćenja, dakle najnovijeg priopćenja predsjednika Milanovića, pa ćemo još to komentirati. Ministar obrane omogućuje čitav niz kadrovskih rješenja u Ministarstvu obrane RH koja su potpuno suprotna zakonu. Dat ću vam nekoliko konkretnih primjera koji, nažalost, predstavljaju samo vrh ledenog brijega. MORH je u srpnju ove godine donio rješenje kojim je nezakonito produžena služba djelatnoj vojnoj osobi, brigadiru u samostalnom sektoru za informacijske i komunikacijske sustave Ministarstva obrane. Rješenje je nezakonito jer je navedena osoba po sili zakona morala biti umirovljena, što je utvrdio i kadrovski savjet ministra obrane u svibnju 2020. godine, koji je zaključio, citiram, da ne postoje zakonske mogućnosti za zadržavanje u službi navedenog brigadira. Vaš ministar je omogućio da ta osoba i dalje ostane u službi suprotno zakonu, te se na istom mjestu nalazi i danas. U travnju 2021. godine vaš ministar omogućuje bojniku koji radi u protokolu Ministarstva obrane ne samo da bude raspoređen na ustrojbeno mjesto brigadira, nego i da bude raspoređen na radno mjesto za koje nema odgovarajući stupanj stručne spreme. Nadalje, vaš ministar omogućuje suprotno zakonu bojnici, pukovnici i brigadiru koji rade u kadrovskoj službi MORH-a da ostanu na poslovima koji zahtijevaju državni stručni ispit, iako niz godina za redom nisu ispunili obvezu polaganja državnog stručnog ispita u zadanom roku, kojim je naložen od strane samog Ministarstva obrane. Nažalost, ovakav broj nepravilnosti upućuje na mogućnost da se radi o sustavnom kršenju propisa. Evo, dakle, čuli smo i dio iz priopćenja. Idemo prvo prokomentirati ovaj dio gdje Milanović govori o vašim brojnim nezakonitim postupcima unutar sustava, i on navodi primjer jedne osobe koja je također nezakonito umirovljena, ako sam dobro sad upratila. Mi u ovom trenutku imamo inspekcijski nadzor nad glavnim stožerom i svim odlukama koje su donijeli, i ovo je reakcija gdje pokušavaju mene uvući u tu tezu nezakonitosti. To je, neću dopustiti, i argumentirano ćemo odgovoriti na sve ove prozivke u dopisu. To je ono što sve što u ovom trenutku mogu reći, da ću na pamet nositi predmete u glavi tko ima koliko staža ili na koji način je kadrovski savjet u svibnju 2020. godine donosio nekakve zaključke. Teško mi je govoriti jer nisam tada bio ministar. Dobro. Dakle, ovo što je napisano u priopćenju moji će odgovoriti, znači, u pismu, isto kao što smo to do sada govorili. Svaki puta sam iza toga rekao da sam dobio uvrede na svoj osobni račun kada nedostane argumenata. To će vam sada biti ovaj slučaj, to ćete vidjeti. A što se tiče inače kadrovske politike, zakon obrani tu jasan. Dakle, postoji kadrovski savjet koje je savjetodavno tijelo, konačne odluke se donose, znači, odlukom ministra. Niti jedno postavljenje nisam donio na nekakav osobno nahođenje, nego baš nasuprot, koristio sam i kadrovski savjet, ali i osobe koje su izvan. Ok, ali predsjednik Milanović, recimo u slučaju brigadira Burčula, govori o tome da je riječ o vašoj osveti. Neslužbeno se pak može čuti da su vas više puta pitali o čemu se radi, zašto inzistirate na umirovljenju čovjeka koji može još 2,5 mjeseca raditi, da im niste dali jasno obrazloženje. Dakle, to je tezu pokušao Milanović uvući mene u nekakvu
svoju politiku. Dakle, Burčul niti nije bio predviđen za ostavljenje. To je načelnik stožera jasno napisao u svom rasporednom rješenju da nije predviđen. U konačnici imaju svoju godišnju ocjenu i po godišnjoj ocjeni on nije bio predviđen da ostane zapovjednika. Da se razumijemo. Iza toga dolazi po rasporedu da neće više biti zapovjednik. Dolazi se upravo do ovog kontakta kada svoju osobu koju vide za budućeg zapovjednika pojavlja se na Pantovčaku, dogovorim dakle o 3 dana prije što će Burčul uopće dobiti ponovno postavljenje temeljem nezakonite odluke predsjednika i pokušava jednostavno izvršiti, ja bih rekao, udar na Ministarstvo obrane da bez suglasnosti donese takva odluka. Ta odluka je doslovno poslana faksom u 9 sati ujutro u ministarstvo. Ja sam rekao da je odluka nezakonita i da neću po njoj postupati. Međutim, izvršen je pritisak na načelnika glavnog stožera, što je evidentno, jer načelnik glavnog stožera odjednom rješenje koje je bilo o tome da nije više zapovjednik promijenio 18. da je zapovjednik. Meni nije ostalo ništa drugo nego generala Burčula umiroviti i onda je izašla ta teza da sam ja išao sa nekakvom osvetom. Da su htjeli ostaviti čovjeka, onda su jednostavno mogli reći ono što mu je pripadalo po zakonu, još do godinu dana ga ostaviti u službi. Ali očito ga žele ostaviti, ne bi cijela drama nastala da ga ne žele ostaviti. Ne, ovdje sad jasan slučaj da je upravo Zoran Milanović provođen svoje nasilne politike čovjeka doveo u jedan neugodan položaj, kao što je to doveo Roberta Hranja sada, jer kad se pokaže inspekcijski nadzor, kad se utvrdi da je bilo nezakonitosti, što sam ja upozoravao Roberta Hranja kao načelnika glavnog stožera. Što će nakon biti onda puta, ako se to utvrdi? Vi ne možete smijeniti Roberta Hranja. Čovjek je časnik. Da. Nasred kako časnici trebaju postupati kada su pozitivni propisi na snazi, odnosno kada je riječ o zakonima Republike Hrvatske. Jeste li vi pogriješili kada ste zatražili ostavku načelnika glavnog stožera, kada ste rekli da je vrijeme da Milanović ode i smatrate li, može li vam se dogoditi sudbina, mislim da je to bilo u slučaju Joze Radoša kad je bio ministar obrane, da je tadašnji premijer bio prisiljen ga naprosto smijeniti jer nije mogao komunicirati sa predsjednikom Republike tada? Dakle, imamo situaciju prvo da komuniciramo o stvarima koje su tiču se zakona obrani. Dakle, dogod radim po zakonu, ja se ne bojim ničega i to sam pokazao ovdje konkretno u primjeru predsjednika. Sama definicija ostavke u Požegi je upravo proizašla iz razgovora koji su čuli nekoliko generala u tom momentu, da rekao sam načelniku Hranja, ako nisi, ne možeš poštivati zakon obrani, ako nisi u stanju oduprijeti se željama čovjeka koji ne poštuje zakon, onda nemoj obnašati tu dužnost. I to su čuli. I rekao sam podnesi ostavku. Da definiram tu ostavku. Čovjek može jednostavno podnijeti zahtjev za razrješenjem na... Dobro, imate li vi podršku premijera Andreja Plenkovića u tom vašem zahtjevu da Hranj podnese ostavku, budući da predsjednik na prijedlog vlade imenuje načelnika glavnog stožera? Imate li vi u tome podršku premijera? Predsjednik vlade, sve što je u ovom trenutku je bio pitao, to je da li su stvari u skladu sa zakonom. I to je ono što njega jedino zanima. Ja postupam u skladu sa zakonom obrani, zato čvrsto i držim ovaj stav. Neću popustiti, neće me niko zastrašiti, iako je to predsjednik pokušao učiniti u verbalnoj komunikaciji sa mnom 15.10. nakon proslave glavnog stožera. Ja sam tada rekao jasno da se ne bojimo, on je počeo prijetiti meni i da će blokirati državu, da će blokirati veleposlanike, da će blokirati sve. Ja mislim da se predsjednik države ne smije tako ponašati, ne treba se tako ponašati i za toga stoji ovo moje da treba otići na bilo koji način. Na pomene bilo najčasnije da ode, da jednostavno prestane sramotiti Hrvatsku i u svijetu i u konačnici ovdje među našim domaćim ljudima koji su konačnici rekli ga i birali su ga s ciljem da predstavlja Republiku Hrvatsku časno i najbolje kako to može. Dobro, ali sad moramo samo stvari staviti u jedan omjer. Vi ste član vlade, ministar obrane, s druge strane imamo predsjednika Republike neposredno izabranog, vaga preteža na njegovu stranu i tekoliko. Vi govorite s pozicije ministra o tome da bi trebao predsjednik otići. Nisu li to u tom hijerarhijskom odnosu, političkom odnosu i u toj političkoj težini s vaše strane ipak možda malo nepromišljene i preteške riječi? Dakle, ja govorim ono što narod osjeća. Narod osjeća da se predsjednik Republike ne ponaša zdravo, ne ponaša se onako kako bi trebao biti, a to je da predstavlja sve nas. Ali on je najpopularniji po anketama i izabran je za ankete predsjednika prije 2 godine. Ankete su ankete, morate slušati malo i šta vojska kaže, šta narod kaže. Kad dođete na niže razine upravljanja, odnosno zapovijedanja, onda čujete i nešto puno teže, da jednostavno ljudi se srame ovoga što on sad radi sa Hrvatskom vojskom. Meni ovo djeluje kao na vaš osobni rad sada sa predsjednikom u kojoj se vlada baš neće na taj način uplesti na koji vi sada ulazite. Ne bih stavio tezu osobno rad, ovdje je riječ jednostavno o poštivanju zakona, zakona obrani. Ja
radije neću biti ministar nego ne poštivati zakon. To iz toga proizlaze upravo moje teze vezane i za Hranja, a isto tako i za Milanovića. Gospodo, birajte, odnosno birani ste kao predsjednik Republike, ovdje ste birani kao supotpisnik vlada na čelu koje je izabrala Hranja. Izvolite, poštujte zakon. Zakon obrane koji je pozitivan propis, propis koji sam rekao dolazi vlada Zorana Milanovića, samo što se zamijenile uloge. On je tada imao ispred sebe druge predsjednike kojima želio smanjiti ovlasti, međutim, evo šta je karma. Dočekao ga je taj isti zakon i on ga jednostavno sada ne želi poštivati jer vidi da na taj način ne može upravljati, da je nekakav fikus na Pantovčaku. Ja bih rekao da nije fikus, nego pokušava biti kaktus pa pokazati da ima nekakvu bolju, da nešto pokušava napraviti. I to da je na osobnoj razini, to je upravo on pokazuje na meni. Jer sve njegove uvrede koje se dogodile su isključivo na osobnoj razini, a ono što ja govorim, govorim isključivo na osnovu zakona. Ali evo moramo reći, dakle, kada se predsjednik poziva na taj članak 144 Ustava, to neće biti samo osobna razina. On se, dakle, poziva na Europsko vijeće, ali i na vijeće za vanjske poslove i kaže ako se ne riješi situacija s vama da će on onda umjesto premijera da će to aktivirati, da će on odlaziti na te sastanke, a u slučaju ovog vijeća za vanjske poslove gdje može biti ministar obrane također da će on biti, dakle to je ta politika, nastavak sabotaže prema vama. Jeste li sad zakuhali neki problem daleko većih razmjera nego što je samo sukob predsjednika i ministra obrane, jer sad vidimo ovo ulazi i u domenu, dakle, premijera. Mislim da sada otkriva svoj konačni cilj, a to je jednostavno da je napravio vladu. Samim tim, kada je ono napravio Vukovaru, što je napravio nakon skavice sa Ivanom Penavom, koji je predstavlja krajnu desnicu i u ovom trenutku se približava jednom političaru kao što je Zoran Milanović, pokazuje na jasno što se događa u društvu, da im nije interes da se Hrvatska razvija, da rješava probleme koji su proizašli kroz posljedice potresa, lockdowna i prijašnjih upravljanja vlada na jedan loš način. Mi pokušamo i 5 godina uistinu dovesti Hrvatsku u jednu situaciju. Očito da im ti rezultati ne odgovaraju, u stanju su sjedati i oni koji su do jučer bili najveći neprijatelji i na taj način raditi politiku. Milanović je upravo tu politiku počeo provoditi kroz jedan stup, to je Hrvatska vojska, i to je svima jasno kao dan. I upravo ovi članci na koje se poziva jasno govore što misli o vladi, jasno govori o tome što kad sjedite na sastanku ministara na razini EU ili NATO, dakle sastanku na razini ministara, jasno se zna koja se poruka šalje, a samim tim mislim da nam već dosta nanio štete u međunarodnom okruženju svojim ponašanjem, jer ovo što on radi prate mediji, sve te njegove gestikulacije, uvrede, prate druge službe. Ali dobro, evo kaže medij. Premijer neki dan na COP-u 26 u Glasgowu da ga tamo baš nitko nije pitao ništa o ovoj temi domaćeg sukoba predsjednika sa vama. Dakle, tamo je bila riječ o temi klime. Znači, dobro, su bili svi čelnici evropski i sigurno budućnost. Na marginama su se dotakle i druge teme, ne samo klima. Dakle, ja kad sam bio na sastanku ministara NATO-a, samo su bile i pojedine zemlje iz našeg okruženja koje čitaju, prate naše tiskovine. I oni su zabrinuti zbog ovog Milanovićeg ponašanja. Pa samo ćemo reći... Moramo se priznati da nije običana praksa u drugim zemljama. Koje on puno puta ponižava u razgovoru nazivajući ih raznim riječima. Pogotovo, recimo, vidite situaciju. Mene naziva provincijalcem. Da sam politički provincijalac, pa gledajte koliko on ljudi uopće uvrijedio u Hrvatskoj s tom tezom. Koliko je ljudi uvrijedio u susjednim zemljama s tom tezom. Da li je to ponašanje jednog čovjeka koji dobro, niste ni vi njemu ostali dužni. Rekli ste mu da je psihijatrijski slučaj predsjedniku Republike. Ja ću sve, mislim, ja ću nisam oduševljena nekim autoritetima i nisam ovdje odvjetnica predsjednika Republike, ali ako gledamo doista po političkoj moći i po tome da je čovjek neposredno izabran, dakle, vi ste predsjedniku Republike rekli da je on psihijatrijski slučaj. Ja ću slučaj. Iskoristiti ovaj trenutak za dvije stvari. Prva je... Ja sam reagirao emotivno, reagirao sam zašto smo bili u Vukovaru. Je li vam sad žao što ste rekli da je psihijatrijski slučaj? Ne, nije mi žao, jer ne želim da to ispadne ni slučajno kao ispreka Milanoviću. Želim prije svega se ispričati Vukovarcima i Vukovarkama, svima ljudima koji su taj dan došli u Vukovar na Lužac, odati počast, komemorativnu počast za 69 Vukovaraca i Vukovarkinja koji su poginuli u obrani grada, u bitki za Vukovar, u bitki za Hrvatsku. I taj dan nisam želio davati izjave, to sam u konačnici rekao vašoj kolegici novinarki, da nije ni mjesto ni vrijeme za izjave. Međutim, nakon sale uvreda koje sam primio, jednostavno sam morao reagirati i zbog toga mi je žao što se to dogodilo u Vukovaru. Ja sam dijete koje je osjetio rat, ja sam dijete koje je bio u ratnom području i suosjećam se sa svim ljudima koji su imali gubitke za vrijeme Domovinskog rata. Za mene je to osjetljiva tema i neću mu dopustiti nikada da to čini iz Vukovara. Da se razumijem.
Drugo, kada sam rekao da je psihijatrijski slučaj, ispričavam se osobama koje imaju psihičke tegobe ako ste se na taj način osjećali prozvanim. Ovdje se jasno govori da je riječ o čovjeku koji nije došao u Vukovar raditi komemorativne počasti, čovjek koji ne zanima na koji se način Vukovar osjeća, čovjek koji je došao iskoristiti Vukovar kao političku podlogu. I zato sam rekao to što sam rekao. Sve ove njegove salve uvrede u biti proizlaze iz borbe njegovih demona u glavi koji on u ovom trenutku manifestira kroz svoju ulogu predsjednika i tumačeći zakon na koji način se tumači. Držim da to nije dobro, držim da to nije zdravo za Republiku Hrvatsku i s tog razloga reagiram emotivno, prije svega kao građanin ove zemlje, ne kao član vlade, kao ispred svih onih ljudi koji me okružuju, ispred svih onih mladih generacija mojih prijatelja koji su otišli iz Slavonije i to najviše u onom momentu kada je Zoran Milanović bio premijer, kada je imao svoju vladu, koji je bio najlošiji premijer u Republici Hrvatskoj, kada u istu tu Slavoniju dolazio i rekao da Bog da mi se ruka osušila ako te Slavoniju zaboravim. Slavoniju ne da je zaboravio, nego je nazadio, ljudi su napuštali zbog njega, njegove politike nesuvisle. Slavonija, dobro, ja, s druge strane bi rekli da je to zbog moje, politike HDZ-a. Pola moje generacije je otišlo upravo u tom periodu zbog Hrvatske. Da, zato što je istim ovim načinom pokazivao da Hrvatska ne treba imati budućnost uz takve političare. Ali eto, ljudi su mu očito, ako vi kažete da je to, mislim, ako tvrdite to što tvrdite, to sve oprostili jer su ga izabrali za predsjednika. Samo ćemo obratiti pažnju na sliku. Dakle, predsjednik je danas u Gospiću, obljetnica postrojbe Vukova. Ondje je i gospodin Tokić, ne znam točno koji je sad njegov čin, pa da sad kažem brigadir ili što je već, koji bi trebao zamijeniti brigadira Burčula. Hoće li se to doista dogoditi? Već ste rekli da on nema dovoljne činove i da postoji 400 ljudi u sustavu koji mogu to raditi umjesto njega. Međutim, predsjednik želi upravo Tokića. Ne? Dakle, on je u činu bojnika. U ovom trenutku čin ustrojbenog mjesta zapovjednika počasno zaštitne bojne, čin brigadira. Dakle, između toga imate još jedan čin, to je čin pukovnika. Oni što su htjeli izvesti u jednom momentu, to je da ja napotpišem izvanredno unapređenje u čin pukovnika i na taj način ga staviti na više ustrojbeno mjesto, što tehnički po zakonu može. Međutim, ja niti jednom nisam potpisao izvanredno promaknuće kada sam došao u sustav Hrvatske vojske. Stvar je jednostavna, da mislim da ljudi trebaju pošteno raditi i zaslužiti svoj vojni put, a izvanredna promaknuća upravo stvaraju poligon, kao što je to znalo biti praksa u neko doba, da tko je s kim bolji dobija čin. To nije zdrava atmosfera za Hrvatsku vojsku, nije zdravo za sustav školovanja unutar Hrvatske vojske koje razvijamo. Konačnici, koju poruku šaljete nekom ako vam je potrebna veza da bi imali čin? I a kako veza? To, pa nije li, nije li pravo predsjednika da on predloži koga želi za zapovjednika počasne bojne koja upravo njega čuva gore? Ne, može, ni vas, ni mene, ni nekog petog, nego njega? Ne, predlaže vam načelnik glavnog stožera. Ja dajem suglasnost. Očito na sugestiju predsjednika, vjerojatno pa ne išeš. Pa zato što je postavio izravnu komunikaciju sa predsjednikom. Dakle, evo opet dolazimo do onog problema. Što hoćete reći da se Hran je odmetnuo od vas kao ministra i priklonio se predsjedniku? Hran je u ovom trenutku se stavio kao instrument politike Zorana Milanovića, stavio Hrvatsku vojsku i to je jasno svima. I što će biti posljedica toga onda? Pa ja sam rekao da je Hran časnik. On je časnik Hrvatske vojske. I vi očekujete onda da časno da ostavku? Ja očekujem da se ponaša kao časnik. I to sam mu rekao u Požegi. Ne inzistirate više na ostavci? Dakle, časnik, ako krši zakone, ja ste rekao, nemoj biti. Nemoj biti. Mislim, čak tamo rekli da je on rekao da će podnijeti ostavku, što se na kraju ispostavilo da nije točno. Znači, to je moja definicija koju sam rekao i to su čuli drugi. I rekao ispred, da. Vi ste ga tako shvatili? Da. Međutim, on je kasnije rekao da časnici ne daju ostavke. Očito imao ponovno konzultacije sa uredom predsjednika. On su govorili, pa dajte vidite samo ta priopćenja koji su izašli preko ureda predsjednika. Pa načelnik glavnog stožera jasno zna da u zakonu obrane piše za bilo koji stupanje u medijima treba suglasnost ministra. I svi vaši zahtjevi koji dolaze i sa vaše televizije i ostalih televizije upravo dolaze prema Ministarstvu obrane. I mi dajemo suglasnost kada čovjek istupa. Ovdje je jasno ko dan da mu je to isto ovaj tekst pisan i slan preko ureda predsjednika. Dakle, hoćete reći da mu je to Milanović napisao? Samim tim krši zakon po još koji zna koji puta, tako da jednostavno, evo, ono što ja vidim jedino kao rješenje, a to je kao što je Hrvatska vojska funkcionirala sve ovo doba, vratimo se okvire zakona o obrani, imamo jasne institucije koje su ga donijele, to je Hrvatski sabor, to je parlament, temeljem njega i vlada donosi u konačnici i svoje odluke, ja kao ministar. Na taj način ponašajmo se na dobrobit Hrvatske vojske, to je ono što tražim. Ja sam u stanju sutra sjesti sa načelnikom, u konačnici jesam imao jučer kolegi i ponovio sam sve ove stvari o kojima govorim, isto tako i sa predsjednikom. Rekao sam nekoliko puta medijski javno, budi muško, sjedi za stol, nemoj mi se tu sakrivati iza zapovjednika nekakvih i davati njima nekakve naredbe i na taj način, kao što je upravo pokazano na Pantovčaku, mene
ponižavati u odnosu na ministarstvo ili ministarstvo obrane institucija, ministar obrane institucija. Sutra će Mario Banožić otići, doći će drugi, ali ministar i ministarstvo obrane. Međutim, predsjednik kaže ja s ministrom obrane više ne želim nikakvu komunikaciju, moja izravna adresa je premijer Andrej Plenković. Dakle, ništa od tog muškog sjedanja za stol koje vi zazivate. A to je znači da nije muško. A zakoni jednostavno kažu da su tri osobe koje ovdje služe za funkcioniranje. To je predsjednik Republike kao vrhovni zapovjednik, ministar obrane Republike Hrvatske, načelnik glavnog stožera Republike Hrvatske. A dobro, vi hoćete reći ako on nije muško da se boji vas ili što? Pa ne znam, evo, ako date mi neargumentiranu raspravu i salvu uvreda, ja ne vidim šta bi to moglo biti drugo razlog. Dobro, kako će se, evo ponovit ću pitanje, kako će se riješiti cijela ova situacija? Za Hranja kažete da se stavio u službu politike, da je instrument u rukama predsjednika Milanovića. Za predsjednika kažete sve što ste rekli. Kako će se riješiti ova situacija? Kažete mora se vratiti u zakonske okvire. Zakonski okvir kaže. Ali vi imate različite poglede što su zakonski okviri. Vi i gospodine Milanović. Ali to tako je. On tvrdi da vi kršite zakon, vi tvrdite da on krši zakon. Ne možete imati pogled kada vam zakon jasno piše. U konačnici, pa pogledajte izjave iz 2015. godine, volio bi da sad pokažete ovdje u prilogu što su radili i kako su se ponašali kad je bila Kolinda Grabar-Kitarović predsjednica i kako su tvrdili i branili zakon. Što se promijenilo osim toga što je različita uloga sada predsjednika? I tu je poanta cijele priče, da Zoran Milanović jednostavno, kada ima ispred sebe, to se pokazalo na primjeru Vrhovnog suda. Dakle, kada imate ispred sebe članak, njemu ako se članak ne sviđa, on ga jednostavno tumači ili na svoj način ga uopće ne tumači, izignorira ga. Čemu onda služe zakoni? Mi radimo državu, uređujemo da bude, se ponašaju ljudi zakonito i da bude reda u državi. Ako prvi čovjek čini nered u državi i ne ponaša i ne poštuje zakone, čemu govorimo? Ja bih shvatio čak da ovaj zakon mu je donio netko drugi, ali on ga je sam donio. Ok, 9. studenog imamo vijeće, dakle sjednicu vijeća za obranu, ali i za nacionalnu sigurnost. To će biti prilika gdje će razgovarati predsjednik i premijer. Što očekujete? Očekujete li da će se tada neke stvari promijeniti? Ili? Ja prije svega očekujem da se podvuče jasna crta, jer ovo podvlačenje stalno u materijalnom stanju vojske najbolje će se pokazati kada grafički prikažem tko je što ulagao u vojsku. Znači, ulaganje u vojsku se događa kroz dugoročan plan razvoja oružanih snaga koji je donesen 2014. godine, znači opet za vrijeme vlade Zorana Milanovića, je donesen na period 2015-2024. godina. Isto tako ćete vidjeti u proračunu da su tada proračun se kretao čak i do rekordno niskih 4,3 milijarde. Dakle, gotovo ništa u odnosu na 7,2 milijarde koliko imamo danas. Iz toga već proizlazi koliko je tko ulagao u Hrvatsku vojsku, koliko se vodio brigu o materijalnim pravima, ali isto tako modernizacije i opremanje. Dobro, to je jedan dio priče, materijalna prava i sredstva koja se ulažu u vojsku. Međutim, mi ovdje imamo tu taj politički segment nefunkcioniranje na razini predsjednika, ali ministra obrane. Imamo sjednicu 9. studenog. Može li se doista to nešto riješiti? Na sjednici se mora promijene? Donijeti ovaj zaključak koji jedino stoji, a to je da se treba predsjednik Republike početi poštivati zakon obrane. I tu ćete imati potporu premijera i premijer će s tim stavom doći na sjednicu. Premijer ima jasan stav, a to je da se mora postupati po zakonu. To smo vidjeli u mnogim predmetima, u mnogim slučajevima, da nulta stopa je na nepoštivanje zakona. Smatrate da niste naštetili niti vladi, niti HDZ-u ovim sukobom s Milanovićem? Ne, znači dok hrvatska vlada radi temeljem pozitivnih zakonskih propisa i bori se za Republiku Hrvatsku na ovakav način, da li to bilo sustav obrane ili kroz gospodarstvo, kroz zdravstvo što čini svaki dan, mi ćemo bilježiti rezultate, što se u konačnici vidi iz rejtinga same vlade, da imamo veliku podršku građana. To je sve ok. Ja pitam za ovaj sukob sad vaš s Milanovićem, znači, koji dobrim dijelom negdje ispada da zapravo ste u njega ušli možda neinformirajući. Recimo, jeste li vi razgovarali sa premijerom Plenkovićem oko umirovljenja brigadira Burčula? Ne, on pa zna nemate, što ga nemate u ovom dijelu zakona uopće predsjednika vlade ili vladu kao osobu. Imate ministra obrane kao člana vlade. I ponovit ću opet, znači, predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik, ministar obrane Republike Hrvatske, načelnik glavnog stožera. To su znači, tri to je taj trokut gdje se sve to su tri osobe. Ovo uvlačenje premijera u cijelu priču je slabost Zorana Milanovića, da se boji sjesti za stol i razgovarati. U konačnici, vi znate da je on mene prozivao za nedolaske na nekakve briefinge. Pa mi briefing nismo imali od 5. mjeseca. Znači, od 5. mjeseca on isključivo komunicira sa načelnikom glavnog stožera, puno puta ne znajući uopće teme o kojima razgovaraju i na taj način stavlja upravo načelnika glavnog stožera u jedan položaj kojega je stavio danas.
To će pokazati inspekcijski nadzor na svim tim predmetima koje su imali, a samim izjavama koje on dao, on jasno već sada kazuje da neće poštivati nalaz inspektora. Samim tim to je još jedan dokaz da on ne poštuje institucije Republike Hrvatske. Dobro, hoće li vlada bilo kojim svojim mehanizmom preko Ministarstva obrane ići u smjeru da se postavi pitanje pozicije dakle admirala Hranja? Samim tim kada završi ovaj inspekcijski dio, ja ću imati svoje vjerojatno izvješće i prema saborskom odboru, prema Saboru, u konačnici moram ga imati kroz godišnje izvješće, kako sam rekao. Ja očekujem upravo od tih istih institucija da rastumače stvari koje se dogodile, koje nisu u skladu sa zakonom obrani i nađu jedno adekvatno rješenje. To adekvatno rješenje su pozitivni zakonski propisi u Republici Hrvatskoj. Kada govorim o Robertu Hranju, ja sam rekao ono što sam rekao i u Požegi, da čovjek je časnik i da mora poštivati zakon Republike Hrvatske. Idemo za kraj razgovora još rastumačiti i ta priopćenja. Vi ste rekli objaviti na stranicama ministarstva odgovor na priopćenje Hranja koje je dao cijelu kronologiju kako se tražilo da se ne umirovi brigadir Burčel, odnosno to se odnosi na, ispričavam se, na Bugojno i odlazak počasne bojne na ispraćaj dakle vojnika u Bugojnu. Zašto vam je to bilo sporno da date odobrenje da vojnici nikad mogu preći granicu, znači, i otići u Bugojno? Dakle, da se razumijemo, to je isto nakon što se nastane argumentirani moj odgovor, onda se događa ova tema da sam ja nešto imao protiv. Ne, počasna zaštitna bojna je trebala biti upravo na tom događaju u Bosni i Hercegovini. Zakon je jasan, člankom 69 stavak 5 jednostavno se kaže da sam ja taj koji potpisuje odluku o prelasku granice u svrhu počasno ceremonijalnih potreba. Na taj način ja sam bio onemogućen napraviti tu odluku, jer odluka je došla od predsjednika 17. ožujka i Hran je znao da temeljem te odluke vojska ne može preći. Radio je pre meni zahtjeva, sam rekao nikakav problem, ali neka pošalju na ministarstvo. Jer vi ste inzistirali što da predsjednik pošalje vama, a ne ministarstvo? Hran. Pa ne mogu ja, znate kako je na kraju odluka napravljena, to je ono što sam i rekao. Sve Hran ispričao kronološki, ali ne one najbitnije stvari, a to je da je došla odluka 17. na njega, iz ureda predsjednika, direktno načelnika glavnog stožera, a ja sam potpisao odluku temeljem čega? Prijedloga načelnika glavnog stožera. Halo? Znači šta, ured je preskočio vas i išao mene, je na Hranja? Da, ja sam bio u poziciji jednostavno da ili ne izdam odluku i nisam htio dovesti Hrvatsku vojsku u poziciju da zastane na granici. Dobro, ali to riješa vaše sujeti zato što ste preskočeni u lancu ili zakon to doista brani? A kako ću napraviti temeljem zakona odluku ako mi jednostavno nemam zahtjev? Svačate da ja nisam imao zahtjev. A taj zahtjev koji ide od Hranja nije dovoljan? Znači ne, mora ići iz ureda predsjednika? Ureda predsjednika. Znači, stvar je jasna, opet kažem, sve poštivanje zakona. Ja sam svjestan da Zoran Milanović mene ne poštuje, prije svega zašto sam član HDZ-a, da sam član vlade koju evidentno ne voli na osobnoj razini i ne mene, nego i više mojih kolega. I to je jedno, ja sam se iz ovoga operirao. On je predsjednik Republike, nikomu ne osporava njegove ustavne ovlasti, ali on osporava moje zakonske ovlasti. E, to je to. I ne čini se baš da će uskoro doći do pomirenja i da ćete funkcionirati ovo što sami kažete, taj trokut predsjednik Hranjevi. Što se mene tiče, evo sada izađem iz ovog studija, ajmo sjest napraviti kolegi na čast i slavu svih hrvatskih branitelja koji se bore za tu hrvatsku vojsku. Zoran Milanović, znači, pozivate ga evo da odmah sjednete zajedno i razgovarate? Bez problema, ja njega pozivam, sjedi za stol, razgovaraju o problemima, međutim on to neće napraviti upravo iz razloga koji sam rekao. Ali isto tako ove stvari radi Hrvatskoj vojsci samo zato što ih ne osjeća. Nikada nije bio dio Hrvatske vojske. Kako to mislite? Možete pojasniti? A uzmite ga, nema dana staža u Hrvatskoj vojsci. Ja sam čak bio i ročnik. On za razliku od toga nije niti bio ročnik. Dobro, on nije sudjelovao u Domovinskom ratu, jednako kao što nije niti premijer Plenković sudjelovao i mnogi Zoran drugi. Zoran Milanović je bio vojni obveznik. Dobro, što hoćete reći, da izbjegao vojnu obvezu? Dakle, znate da 91. godine koji ima obvezu, ima i obvezu. Znači, kad kažem obveznik, ima to svoju težinu. Hoćete reći da je izbjegao? Na koji način? Što? A vi znate najbolje kako se 91. godine moglo izbjeći vojnu obvezu. A dobro, on recimo nije imao neku dijagnozu anemije ili nešto što ste imali neki drugi. Ne želim sad od toga raditi neku... Ali, znači, ali možete to pojasniti, znači, na koji način izbjegao? Vojni obveznici su vojni obveznici. Dobro. Ok, znači vojni obveznik je vojni obveznik. Ja kao ročnik, kad sam izašao iz sustava ročne vojske, ja sam dobio određenu obvezu. Poštujete Hrvatsku vojsku isto tako kad vas pozovu da se odazovete. 91. godine zna se kako su postali registri i kako su se podizali vojni obveznici. Dakle, naglašam, vojni obveznik. To je bitna razlika.
Gospodine Banožiću, čini mi se nakon ovog gostovanja da će sukob nekako se još i više rasplamtiti, ali naravno pratit ćemo, evo uskoro će, pretpostavljam, biti izjava predsjednika iz Gospića, vidjet ćemo hoće li pojasniti i svoje priopćenje i kako će reagirati na vaše riječi. Naravno čekamo i sjednice Vijeća za obranu i nacionalnu sigurnost pa da vidimo hoće li biti pomaka. Hvala vam puno što ste bili gost u programu N1.